bilo je donekad očekivalo se da će biti pozvani svi kandidati na jedinicama lokalne samouprave za župane, odnosno gradonačelnike HDZ-a, ipak nisu. Je li negdje zapelo, postoje neke indicije i medijski napisi da je zapelo kod gospodina Plenkovića? Ne, sutra je fokus na Draganu Primorcu i na predsjedničkim izborima. Traje široki proces kandidacija za većinu dužnosti. Praktički je i unaprijed poznato ko će biti naši kandidati za neke još uvijek dužnosti. Potrebno je još provesti određene konzultacije, ali tu smo sutra i radi unutarstranačkih izbora, dakle novoga predsjedništva koje će biti kompletirano i to u proširenom sastavu u kojem sada će biti neposredno birani i predstavnici svake od naših županijskih organizacija i grada Zagreba. Glavna stvar je podrška Draganu Primorcu jer ti su izbori izbori. Vidite li neke od ministara eventualno na pozicijama kandidata na jedinicama lokalne samouprave? O tom potom.